Američko tržište je ogromno. Što vi nudite Amerikancima, a da oni već nemaju? Pa isto što i cijelom svijetu, nudimo nešto drugačije, nešto novo. Iako smo prisutni u Americi već 5-6 godina, imamo 30-ak dilera, ovim postupkom otvaranja firme Prostorija USA i naših salona, tamo smo željeli pospješiti tu logistiku, jer smo cijeli brend gradili na kvalitetnom servisu i kvalitetnim proizvodima, a tu je malo štekalo. Kupci su uglavnom do sada skupljali robu negdje u Europi i zajedno s našom robom skupljala se roba i talijanskih proizvođača i nekada je zbog drugih naša roba kasnila kod krajnjeg kupca, što smo mi htjeli promijeniti. Izbjeći. A proizvodite tu robu koja se prodaje u Americi, jel ona isto se radi u Hrvatskoj ili negdje drugdje? U Hrvatskoj se radi gotovo 100% naših proizvoda, odnosno 100% naših proizvoda i dijelova naših proizvoda se proizvodi unutar naše firme.